Dobrodošli u 6. dan serijala Razumijevanje Bitcoina. Danas odgovaramo na pitanje što je Bitcoin blockchain. Do sada smo govorili o Bitcoinu i zašto je važan, ali gdje zapravo žive svi ti Bitcoini? Upoznajte blockchain. Zamislite blockchain kao javnu knjigu Bitcoina. Decentralizirani zapis svake transakcije ikad obavljene. Pohranjen je na desetinama tisuća računala diljem svijeta. Za razliku od tradicionalne bankovne knjige, koju kontrolira središnji entitet, Bitcoinov blockchain je decentraliziran, transparentan i nepromjenjiv. Decentraliziran znači da nijedan pojedinačni entitet ga ne kontrolira. Transparentan, svatko može provjeriti transakcije. I nepromjenjiv, jednom zabilježene, transakcije je gotovo nemoguće promijeniti. No kako to funkcionira? Svakih 10 minuta rudari uzimaju nepotvrđene transakcije i pakiraju ih u blok. Svaki novi blok povezan je s prethodnim i tako tvori lanac. Od tuda i naziv blockchain, lanac blokova. Ali što zapravo povezuje te blokove? Odgovor je heširanje. A šta je to heširanje? Pa heširanje je poput digitalnog otiska prsta, način uzimanja bilo kojeg unosa, teksta, brojeva, transakcija. I to sve sažeto u niz znakova fiksne duljine pomoću matematičke funkcije. Recimo za primjer Bitcoin. Heširani izlaz bi bio A3, F, B, 8, neki niz takvih slova i brojeva. Ali recimo za unos Bitcoin je najbolji novac, heširani izlaz bi bio potpuno drugačiji. DF, 2, C, 7, B, 4, 9. A sada dolazi zanimljiv dio. Svaki Bitcoin blok sadrži popis potvrđenih transakcija, referencu na hash prethodnog bloka i jedinstveni hash za sebe. To znači da svaki blok ovisi o prethodnom, stvarajući neraskidivi lanac transakcija. Zašto je to tako moćno? Zamislite da netko pokuša promijeniti transakciju od prije 3 bloka. Čak i ako promijeni samo jedan broj u tom bloku, hash toga bloka bi se promijenio. Sljedeći blok koji upućuje na taj hash više se ne bi podudarao. I svaki blok nakon toga bi se pokvario. Da biste prepravili povijest, morali biste ponovno izračunati svaki blok nakon promijenjenog. Na tisućama računala istovremeno. Pa gotovo nemoguć zadatak. Zato se Bitcoinov blockchain smatra jednim od najsigurnijih sustava ikad stvorenih. Jer nitko ne može promijeniti prošle transakcije. Nitko ne može izbrisati vaša sredstva. A nijedan pojedinačni entitet ne može manipulirati knjigom. Ali iako je Bitcoinov blockchain siguran, on ne radi sam od sebe. Netko mora potvrditi transakcije i dodati nove blokove u lanac. A tu na scenu stupaju rudari. Sutra ćemo istražiti kako Bitcoin rudari osiguravaju mrežu i zašto dokaz o radu, proof of work, čini sustav neprobojnim. Vidimo se sutra.